7 godina vodi borbu za starateljstvo nad djecom. Kaže da i pored svih dokaza koji su podneseni da suprug nije podoban da bude staratelj, nije uspjela dobiti starateljstvo. Slobodno na prste mogu da prebrojim koliko puta su djeca bila sa mnom. Da ja činim sve što mogu, da moju djecu vidim na drugačiji način, jer izvršenja nisu moguća iz razloga što moja djeca, kao što znam i neke majke, su izmanipulisana. Kad se pojavimo na izvršenje, to je plač, vriska, ne znam kako da vam to objasnim, mnogo teška situacija. Iako se u većini slučajeva nakon razvoda supružnika starateljstvo nad djecom povjerava majci, postoje i slučajevi gdje se supružnici dogovaraju o zajedničkom vršenju prava, kaže advokatica Jovana Pavlović. Međutim, u svojoj karijeri susrela se i sa slučajem u kojem su djeca, iako je majka tražila starateljstvo, pripala suprugu, zbog toga što su se maloljetna djeca izjasnila da žele da budu sa ocem. Sud se rukovodio njihovim iskazanim mišljenjem pred sudom kao i pred licem za podršku, iako su svi drugi dokazi jasno upućivali kako nalazi mišljenja nadležnih centara za socijalni rad, tako i nalazi mišljenje angažovanog tima vještaka da je majka podobnija za vršenje roditeljskog prava i u suštini da je otac u tom predmetu izvršio direktni uticaj na mišljenje maloljetne djece. Društvo je nerijetko sklono da osudi ukoliko djeca odbiju da idu sa majkom, ipak u praksi stvari stoje drugačije. Naša praksa pokazuje da u tim slučajevima je najčešće u pitanju nastavak nasilja koje je postojalo i u partnerskom odnosu. I to je ono što je važno, da institucije koje odlučuju o starateljstvu imaju u vidu sve rizike koje nasilje partnersko nosi po djecu, jer tih rizika je mnogo. I to je sljedeći veliki problem sa kojima se jako često susrećemo u praksi, da djeca na sudu se izjasne jedno, a da se potom vještačenjem dokaže da žele nešto sasvim drugo, da žele majku, da žele da žive s majkom, a presudom su ih dodjeljivali nasilniku koji su zostavljali ženu, njihovu majku, a samim tim neposredno i djecu. Iz nevladinog sektora kažu da su tu i osluškuju probleme, ali da pravda zna i da zakasni. Spora pravda nije pravda. Neprihvatljivo je da se postupci odugovlače i traju u nedogled. Imamo primjer majke koja već 9 godina ne zna gdje su joj djeca ni kako su. Osnovni sud u Baru je odbio njen zahtjev da drugom sudu delegira predmet uz obrazloženje da su se djeca izjasnila. Imali smo u praksi i slučajeve gdje smo radili psihološko savjetovanje s odraslim osobama koje su sad već osobe od 40 godina, koje su odrastale na taj način, odvojene od majke, kojima je govoreno da ih je majka ostavila, da ih majka ne želi, i to su osobe sa trajnim posljedicama kojima je potreban oporavak. A žena sa početka priče, poslije 7 godina borbe za starateljstvo, ima gorak ukus u usima. Ja ne vjerujem institucijama pravnog sistema u ovoj državi, iz razloga što su oni meni dokazali samim tim što su i pored svih papiroloških dokaza ostavili moju djecu na milost i nemilost mom bivšem suprugu.